Sirija novosti. U Splitu se ugovori ne prestaju potpisivati, a momčad Hajduka sve više dobiva izgled pobjednika. Pripremite se za još jednu dozu dobrih vijesti koje će vas razveseliti. No prije nego otkrijemo sve, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako ne biste propustili nijedan detalj ove serije uspjeha. Uzbudljivost je zagarantirana. Sada idemo na bitno. Jučer su Hajduk i Ivan Lučić postigli dogovor o produljenju ugovora 28-godišnjem vrataru do ljeta 2026. s mogućnošću produljenja još godinu dana. To je fantastična vijest za bijele navijače. Lusik je došao u Poljud kao slobodan igrač i prvotno je preuzeo ulogu rezervnog vratara, no vrlo brzo dobio je priliku koju je vrlo dobro iskoristio. Ali priča se ne zaustavlja ovdje. Produljenje Lucićevog ugovora privuklo je pažnju čak i nogometnih legendi. Daniel Subašić, bivši vratar Hajduka koji se umirovio na kraju prošle sezone, komentirao je obnovu ugovora na Instagramu. Vrlo dobro, stari moj, malo manje od 40 godina, napisao je u poruci čestitke svojem kolegi. Nevjerojatno, zar ne? A dobre vijesti ne prestaju. Dario Melnjak, još jedan igrač Hajduka, također je obnovio ugovor s klubom iz Splita. Ovo je sjajno vrijeme biti navijač Hajduk Splita, s važnim obnovama koje se događaju u momčadi. Sada, kratka pauza, sviđaju li vam se ove uzbudljive vijesti? Onda nemojte zaboraviti kliknuti like kako biste pokazali podršku našem kanalu. I za kraj, želim vas pozvati da interaktirate s nama u komentarima. Što mislite o ovoj obnovi ugovora Ivana Lučića? Smatrate li da ima važnu ulogu u uspjehu Hajduk Splita? Podijelite svoje mišljenje i razgovarajmo o tome. Iako još niste pretplaćeni na kanal, iskoristite priliku i pretplatite se odmah kako ne biste propustili nijedan ekskluzivni sadržaj. Veselimo se što ćete postati dio naše strastvene zajednice Hajduk Splita.